Istaknuo bih iznimno zadovoljstvo potpisivanjem današnje povelje o prijateljstvu grada Kotora, grada Ohrida, grada Mostara i grada Dubrovnika, 4 UNESCO-va grada. Žao mi je naravno što do ovog prijateljstva nije i prije došlo, jer uistinu brojni su problemi, brojni su izazovi koji se nalaze pred UNESCO-vim gradovima, koje mi zajednički sigurno možemo i rješavati i jedni drugima sugerirati kako, što i na koji način raditi. Ali istovremeno možemo pristupati i evropskim fondovima, ali i nekakvim drugim mogućnostima financiranja raznih aktivnosti i zajedničkom suradnjom u budućnosti rješavati sve ono što mislimo da je važno, promicati sport, ono što je već spomenuto ovdje, i dodatno kroz neku razmjenu iskustava poboljšati i našu postojeću infrastrukturu. Pa mi smo već kroz naše razgovore i dosadašnje susrete neke aktivnosti odradili, prije svega po pitanju održivog turizma, upravljanja destinacijom, zajedno sa gradom Kotorom vodimo vrlo aktivne razgovore o tome što, kako i na koji način raditi u budućnosti, po pitanju kruz gostiju, kako i na koji način kontrolirati turizam, kako i na koji način obnavljati spomeničku baštinu, tako da su započeli već i prije razgovori. Ovo je samo potvrda tog svega što smo već radili. Nastavljamo naravno dalje u budućnosti. Ovo neće biti samo jedan potpis i da će onda stvari ostati na tome, nego će se suradnja razviti u više različitih segmenata u nadolazećim mjesecima.